stalo drugi pri 18 godina na ovom mjestu podsjetio da je Sarajevo postalo znak patnje čitave Europe u 20. stoljeću. Mi želimo da svijet vidi i čuje našu poruku, da sada želimo biti znak nade. Ima u nama snage, vjere i ljubavi ostvariti misiju graditelja mira. Uskrsnim pozdravom mir vama pozdravili smo Svetoga Oca s kojim ćemo za koji trenutak početi eukaristijsko slavlje. Ja vjerujem da tu poruku koju smo toliko vježbali danas možemo smjestiti u svoje srce i da Papa vidi da je Bosna i Hercegovina, a po njoj cijeli svijet čuo da mi znamo što znači mir vama. I mi ćemo lagano završiti ovaj govor. Hvala vam što ste nas slušali, dragi podučasnici i dragi prijatelji. Do kraja ćemo još ispjevati pjesmu Krist na žalu, a onda ćemo se pripremiti za procesiju i sve što slijedi.